Krenut ću redom. Prvo, čestitam zbog prinove u obitelji. Nama je to stvarno jedan krasan cilj našeg liječenja, da vidimo da osobe koje imaju multiplu sklerozu žive svoj normalan život i pogotovo da osobe osnivaju obitelj, da imaju djecu. To je zbilja veliki uspjeh liječenja multiple skleroze. Gospođa koja ima, nažalost, vjerojatno simptome 20 godina, to viđamo u kliničkoj praksi. Jednostavno budu nekada anamnestički kad se vratimo u prošlost, znamo da je neko imao simptome multiple skleroze, tada naravno sad kad mi imamo znanje da se radi o multiple sklerozi, onda nam je lako reći da to je bio tipični simptom multiple skleroze. Međutim, ako nekad nekome utrne ruka, noga, ima neka prolazna zamućenja vida, često se to pripiše nekoj infekciji, stresu, umoru i naravno dalje se te osobe ne obrađuju. Sada je tako kako je. Znači, gospođa ima točno dijagnosticirana multiplu sklerozu prije unatrag 3 godine i ono što je jako važno da je na terapiji koja je kompatibilna s trudnoćom. Lijekovi glatiramera acetat, odnosno Copaxone i svi interferoni mogu se primjenjivati tijekom cijele trudnoće. Pogotovo ukoliko je gospođa imala dugi niz godina simptome, znamo da se radi o multiploj sklerozi, važno je da tijekom cijele trudnoće uzima terapiju. I sa lijekom na kojem je, na glatiramera acetatu, mirno može lijek uzimati tijekom cijele trudnoće, a svi interferoni registrirani su i za trudnoću i za period dojenja. Nema terapije, rodimo, čekamo drugo dijete, znači još jednom čestitamo za drugo dijete i naravno važno je da se gospođa nakon poroda javi svom neurologu, da se napravi kontrolna magnetska rezonanca i da vidimo da li je došlo do akumuliranja lezija tijekom druge trudnoće. Što se tiče nečaka od 14 godina kojim je dijagnosticirana multipla skleroza, nažalost, mi svjedočimo porastu pedijatrijske multiple skleroze. Incidencija svih autoimunih bolesti raste, tako raste i incidencija ujedno i multiple skleroze i sa i boljim dijagnostičkim kriterijima i većom dostupnošću rutinske magnetske rezonance, nažalost viđamo i sve više i multiplu sklerozu u pedijatrijskoj dobi. Ono što je važno kao i za odraslu multiplu sklerozu, to je čim prije započeti liječenje. Kod ovog mladog tinejdžera COVID je prethodio nastanku multiple skleroze, međutim to u ovom trenutku mi ne možemo povezati točno COVID sa budućom multiplom sklerozom. Možda ćemo imati više podataka za 10 ili 20 godina, da li je upravo COVID taj koji će potaknuti razvoj neke neuroupalne ili neurodegenerativne bolesti. Međutim, COVID je respiratorna infekcija, odnosno infekcija općenito i znamo da puno puta početku multiple skleroze može prethoditi neka infekcija koja je bila trigger ili okidač za razvoj autoimunog procesa. Međutim, u ovom trenutku, ponavljam, mi ne možemo točno povezati samu infekciju COVID-19 sa multiplom sklerozom. Ponavljam, jako je važno rano liječenje. Iznimno je važno da se ovaj mladi dečko počne čim prije liječiti. Kod osoba mlađe životne dobi bit će jedan dramatični odgovor na terapiju. Djeca puno bolje odgovaraju na terapiju, međutim kod njih će biti i dugotrajanje bolesti. Ako je neko sa 14 godina dobio multiplu sklerozu, onda taj neko kad ima 34 godine već ima 20 godina trajanja bolesti, što je zbilja jako dugo. Zato je važno čim prije započeti liječenje, upravo zato da bi spriječili kasniju onesposobljenost i da bi omogućili da ta mlada osoba najnormalnije živi i radi. Što se tiče prognoze multiple skleroze, loši prognostički faktori su veliki broj lezija, veliki broj aktivnih lezija, lezije u kralježničkoj moždini, bilo u vratnoj, bilo u torakalnoj kralježničkoj moždini, lezije moždanog debla i malog mozga. Smetnje hoda, smetnje stolice i mokrenja spadaju, nažalost, sve u loše prognostičke faktore. Međutim, mi znamo da su to loši prognostički faktori, međutim, s druge strane imamo i visoko aktivne lijekove koji se onda čim prije trebaju primijeniti u visoko aktivnih bolesnika da bi spriječili progresiju bolesti i nastanak invaliditeta. Što se tiče cijepljenja za multiplu sklerozu, istraživanja već traju godinama. Naravno da je sad u eri cijepljenja za COVID i to pitanje se postavlja. Međutim, do sada mi nismo dobili jasno cjepivo koje bi preveniralo multiplu sklerozu. Naravno da je
puno je kompleksniji mehanizam kako bi se razvilo cjepivo za multiplu sklerozu nego cjepivo za jedan virus. Tako da čisto trebamo biti realni oko tog pitanja, da će nažalost možda proći i više desetaka godina da bismo možda nešto znali i imali cijepljenje za multiplu sklerozu. I isto tako kad bi imali u ovom trenutku cjepivo za multiplu sklerozu, opet bi bilo pitanje kome ga primijeniti. Znači cijepljenje dajemo da bi prevenirali, kao što kod covida preveniramo infekciju covidom-19, da bi prevenirali multiplu sklerozu. Znači pitanje je kolika bi bila upotreba tog cjepiva u općoj populaciji. Naravno, jednom kad bi bilo registrirano, sigurno da bi to bila izvrsna stvar u prevenciji same multiple skleroze. A što se tiče remijelizacije stanica, tu imamo također dosta kliničkih istraživanja koji su u tijeku i što se tiče same remijelizacije, tu se nadam da ćemo ipak kroz jedan kraći period, kroz koju godinu imati nešto bolje rezultate i u biti možda će nam u budućnosti kroz kojih par godina možda ćemo imati kombinacijsku terapiju multiple skleroze, da ćemo imati klasičnu imunomodulacijsku terapiju i neki lijek koji će se još primjenjivati i biti registriran i nadajmo se biti učinkovit upravo u ovom dijelu remijelizacije stanica.